Složna braća kuću grade, kaže stara izreka. Ne radi se baš o braći i ne grade čitavu kuću, već samo obnavljaju krovište, ali svakako zaslužuju svaku pohvalu. U Rakitovcu je naime zbog zapaljenja odvodne cijevi pećina drva planuo krov na drvenoj kući u kojoj žive Dalibor Tačković i njegova majka. Njih dvoje vatru nisu niti primijetili, ali ju je uočio susjed te brzo reagirao. Imali smo sreće u nesreći, kaže Dalibor. Ne, u kući nije ništa, samo je krovište gorilo. Bilo je su, vatrogasci su stvarno brzo došli i iz Rakitovca i iz Gorice, tada nije bilo veće štete. A čim je vatra ugašena, vrijedni vatrogasci i susjedi dali su se na posao. Trebalo obnoviti krovište kako bi Tačkovići već iste noći mogli spavati u svom domu. Svi su odmah skočili, nije uopće bilo problema nikako. Svi sami, nikog nije trebalo tražiti ni prositi. Pomoć je priskočila i tvrtka Limorad, a velikogorički gradonačelnik koji je provjerio kako napreduje obnova krova također je obećao pomoć. Dalibor i njegova majka oboje su invalidi i žive od skromnih mjesečnih primanja. Iako se ne žale, u njihovom domu mnogo toga nedostaje. Nemaju frižider, mašina za rublje više ne radi, a osim novog krova cijela kuća vapi za obnovom. Vjerujemo da ima onih koji su im spremni pomoći na bilo koji način. Vjerujemo da ljudi još uvijek nisu slijepi i gluhi na potrebe bližnjih kao što su to pokazali mještani Rakitovca. I sve dok u to vjerujemo, svijet je mnogo ljepše mjesto, zar ne?